folklorna sekcija koja će plesat tradicionalne istarske plesove, naša sekcija osnovne škole Vladimir Nazor Vrsar. Pa molim vas jedan veliki pljesak za ove velike plesače. Cijenjeni slušatelji, nalazimo se upravo u Vrsaru na novom stadionu, zapravo to je montažni izgrađeni stadion, naravno radi se, kako ste već i čuli, o mini nogometnom prvenstvu. Svi oni koji vole nogomet, bilo mali, veliki ili mini, mogu doći ovdje i pogledati utakmice tijekom sljedećih dana. Sa nama je predsjednik Hrvatskog mini nogometnog saveza, sa nama, kao što ste evo i čuli iz najave, pa ćemo pitati i malo nešto o tome kako je došlo prvenstvo u Vrsaru. Dobro večer svim slušateljima. Prije svega hvala vam što ste danas ovdje, pratite ovaj jedan prekrasan event. Izuzetno mi je drago da vas mogu pozdraviti u Vrsaru. Prije 6 mjeseci kada smo dobili ovo europsko prvenstvo nakon odustajanja Italije, nismo ni sanjali da će to biti ovako jedno prekrasno zdanje. Imali smo jednu viziju i nadali smo se da to može biti ovako, ali evo, tek kad dođete ovdje vidite, preplavaju se emocije i vidite koliko je zapravo trud svih naših djelatnika urodio plodom i pozivam sve da što većem broju posjete utakmice, jer podsjećam da je ulaz besplatan, da se malo podruže, gledaju odličan mini nogomet i bodre hrvatsku reprezentaciju. Ovaj stadion kao svemirski brod se spustio vrlo naglo, došao je na ovo parkiralište, tako da su mnogi iznenađeni sada što se toga tiče. No, recite nam više o tim reprezentacijama koje nastupaju, zapravo koliko je reprezentacija, koje su favoriti? Pa, ukupno nastupa 32 reprezentacije. Favoriti, ja uvijek kažem, broj 1 Hrvatska, zatim Rumunjska, četverostruki prvak, Njemačka, Rusija, Češka Republika koja nas je prošle godine izbacila na penale u borbi za polufinale. Ali vjerujem da tu ima reprezentacija koje su ovdje po prvi puta, kao što su Francuska, Belgija, koje mogu iznenaditi jer ne znamo točno kakvog su sastavima i kakve su kvalitete. Ali ja vjerujem da uvijek postoji neka reprezentacija koja može iznenaditi, kao što je to prošle godine napravila Slovenija. I ono što je najbitnije, svako može dobiti, svako može pobijediti, ovo je jedan prekrasan sport i pozivam sve da dođu što većem broju. Dakle, svi su podjednako jaki i niko neće prepustiti titulu drugome. To je sigurno. Ja vjerujem da naš izbornik i pomoćni trener našim dečkima su sadili jedno stvarno veliko samopouzdanje, zajedništvo je odlično. I ova prva utakmica će biti i za nas ključna, jer ako pobijedimo ovdje, ja vjerujem da hoćemo, onda će biti puno lakše dečkima, ipak je na njima najveći teret jer igraju doma. Naravno, malo možda da upoznamo slušatelje sa pravilima koji se razlikuju od malo nogometnih. Pa u principu mini nogomet se igra na mnogo većem terenu nego što je to slučaj u futsalu. Ovaj ovdje teren je 48 metara sa 28 metara, golovi su 4 metarski za 2 metra visine, lopta je petica, dakle ona s kojom se igra veliki nogomet. A ono što je najveća razlika je da se aut izvodi rukom i nema akumuliranih prekršaja. Dakle, ovo je jedna prekrasna dinamična igra. Ja vjerujem da svi koji dođu da će biti izuzetno zadovoljni. Na mali teren biti će sigurno brza igra. Izuzetno brza igra, umjetna trava, brza podloga, lopta kojom će se igrati Order 3 Nike-ova je izuzetno brza lopta. I vjerujem da će biti i mnogo golova zbog velikih golova, ali da će biti vrlo zanimljivo, dinamično i stvarno atraktivno za pogledanje. Samo malo recimo da nam kažete još kada se odigravaju večere, jer se odigravaju stvari čitavom, da? Tako, izuzet danas kada je otvorenje u 7 sati, Hrvatska igra u 8, nakon čega nas očekuje još 3 utakmice. Utorak, srijeda, četvrtak i petak, cjelodnevni raspored, dakle od 9 do ponoći, a onda u subotu je na rasporedu polufinalne utakmice, utakmica za 3. mjesto i veliko finalu u 9 sati, ja se nadam za Hrvatsku. Hvala i vama. Po prvenstvu četvrtog u redu. Već ste prije čuli sve one najbitnije. Evo, cijenjeni slušatelji, još uvijek smo na mini nogometnom prvenstvu u Vrsaru, a vodi program Saša Lozar. Dakle, mogli ste ga vidjeti neki dan u ulozi raznoraznih pjevača, dakle u onoj emisiji, kao što i sami znate, kada se naši pjevači pokušavaju prerušiti u neku drugu zvijezdu. Međutim, sada nije prerušen Saša Lozar, tu je sa nama. Evo da ga pitamo, kako ste došli u Vrsar, zapravo kako ste se našli tu? Pa evo, prijatelj mi ovo sve radi, pa onako iz usluge, malo se došao podružiti i malo se došli zabaviti evo ovdje. Igraš put zapravo sam. Igraš nogomet ili neki drugi sport, pretpostavljam možda košarku? Pa znaš šta, to većina ljudi misli zbog visine, ali bio sam uvijek ono tip za tenis i ovak neke fitness varijante. Ali izgrao sam ja i nogomet, sad ne baš uspješno, ali... Dakle, mogo bi se nositi za reprezentacijama? Ne. Što se sprema novoga na glazbenom planu kod tebe?
Pa na glazbenom planu puno toga, eto, osim šova Tvoje lice zvuči poznato, vani mi je nova pjesma, Istine laži, i trenutno je sad ono, nekako mi to preokupacija da čim više sviram, da čim više ljudi čuje tu stvar. Postavljam da je tajna, recimo, koga ćeš još predstavljati u ovoj emisiji. Tajna je, tajna je. Mislim, zna se da ću sad biti Jelena Rozga u sljedećoj, to je ovoga jedino što je. Kako ti je to uspjelo, zapravo kako će ti to uspjeti? A, mislim da ćete to prosuditi vi u nedjelju. Nisi smislio na Jelenu Rozgu, ali evo ne. Šminka i maska čuda radi. Ok, Saša, hvala, pa vidim da imaš posla da trebaš raditi. Hvala ti. Nama je načelnik gospodin Štifanić koji će nam reći zapravo što je, koji je značaj ove sportske manifestacije za Vrsar. Evo, dobro večer svima, slušateljima Radio Centra. Dobrodošli na ovaj, kako smo ga nazvali, privremeni stadion Saline u Vrsaru. Sigurno da svaka manifestacija ovakve veličine, da nazovemo jednog evropskog prvenstva, ovoga mini nogometu koji je sve više, koliko znamo, u ekspanziji i nekako razvija se, i on da je značajna ne samo za Vrsar možda, nego i za cijelu Istru, pogotovo kad se on odvija, da rečemo, na kraju jedne turističke sezone. Evo, turističke sezone koja je bila izuzetno dobra, koja ima pozitivne, da rečemo, rezultate, 7% više dolazaka i 3% više noćenja, i završiti sezonu sa jednom takvom manifestacijom i sa ipak jednim značajnim brojem gostiju koji se sada nalaze u Vrsaru, mislimo da je jedna jako dobra stvar. Ja se ovom prilikom zahvaljujem organizatorima ovog godišnjeg mini nogometnog prvenstva Europe, Mini nogometnog saveza Hrvatske, ima Istri, što su izabrali Vrsar kao domaćina ovogodišnjeg prvenstva, i vjerujem da će, s obzirom da su prognoze vremena jako dobre, da će svi uživati ovih 5 ili 6 dana u Vrsaru, i gosti i natjecatelji. Hvala lijepo, evo, cijenjeni slušatelji, bio je to načelnik općine Vrsar, gospodin Franko Štifanić. Hvala lijepo. Hey!
Hrvatska vodi 1-0, Kojiša, Ukrenija, Lanjir, Strjelac sa brojem 4, Željko Šimić.